Zašto je u ovom trenutku organizirana konferencija i šta se očekuje? Pa dobro, ja moram prvo naglasiti da su organizatori konferencije Centar za mirovne studije i BaBe, dakle kao dvije organizacije koje su zajedno kroz neke svoje projektne aktivnosti zapravo ih spojile i organizirale ovu konferenciju. Kuća ljudskih prava ovdje kao prostor domaćin, zapravo rekli bi to tako, jer su obje organizacije osnivači Kuće ljudskih prava. Ali sama kuća nije organizirala ovu konferenciju, međutim naravno da je i u interesu Kuće ljudskih prava kao nekakve krovne organizacije unutar kojih se svi nalazimo, da se i promovira i zapravo antidiskriminacijske vrijednosti, ali isto tako da se širi znanje i informacije o postojećim i zakonodavnim okvirima koji postoje ne samo u Hrvatskoj nego u čitavoj regiji, da se isti ti zakonodavni okviri kompariraju sa okvirom Europske unije sa kojim se usklađujemo, ali i sa najboljim praksama zapravo zemalja članica u tom pogledu. I zapravo u tu svrhu smo i organizirali ovu konferenciju da bi se razmijenilo to znanje i da bi se vidjelo gdje su ne samo zakonodavni okviri, nego gdje su i organizacije civilnog društva unutar tog sustava i na koji način koriste sad te nove legislativne mogućnosti borbe protiv diskriminacije. Mogućnosti koje su nam donijeli ovi novi zakoni o suzbijanju diskriminacije. U Hrvatskoj o suzbijanju diskriminacije, u Bosni je to zakon o borbi protiv diskriminacije. Imaju različite nazive, ali zapravo u Srbiji je zakon protiv diskriminacije ili tako nekako. U redu, ako sam dobro shvatila, ova konferencija će proizvesti neke preporuke na kraju. Konferencija bi trebala iznjedriti preporuke koje bi trebale ići zapravo za, htjeli smo, zato su se i predstavljali zakonodavni okviri, da zapravo vidimo koja rješenja koja su usvojena predstavljaju dobra rješenja i mogućnosti za unapređenje zakona u nekim drugim državama, ali isto tako da vidimo možda koje su nam zajedničke manjkavosti gdje možemo zajedno reagirati i zapravo raditi pritisak na nacionalne vlasti da unaprijede sustav koji postoji. Naravno, to bi trebale biti preporuke. Drugi nekakav set preporuka bi trebao ići u tom smjeru da vidimo kako jače osnažiti zapravo poziciju civilnog društva i njihovog načina korištenja tih postojećih modela koji postoje sada i kako se više približiti građanima i građankama i njima prenijeti informacije i znanje o tome kako da oni koriste zakon o suzbijanju diskriminacije. I kao jedan od problema koji je ustanovljen u sve tri države o kojima je ovdje riječ je naravno to da gotovo da ne postoji sudska praksa, odnosno tužbe građana niti protiv države, uglavnom niti protiv nekih drugih razina, da ne postoji sudska praksa, a sudska praksa je, kao što su nam pravnici objasnili, negdje i temelj kojim se zapravo kasnije te presude donose. Do sad se koristi naravno sudska praksa Europskog suda za ljudska prava ili Europskog suda u Luksemburgu, ali u ovom momentu upravo iz vaših organizacija je krenulo nekoliko takvih inicijativa gdje se zakon pokušava primijeniti to jest prevesti u konkretne tužbe i na taj način pokrenuti cijeli sustav da radi. Da li mi na vas dvoje možete reći nešto o kojim se tužbama radi? Pa dobro, prvo samo da možda prokomentiramo ovo zašto nema sudske prakse. Sudske prakse zapravo još nema iz razloga što su to relativno novi zakoni. Vi da bi pokrenuli postupak i da bi se on zapravo završio sa nekakvom pravomoćnom odlukom, posebno u našim sustavima, u našoj regiji, treba proći određeni broj godina. Hrvatska već ima nešto sudske prakse, nije da nema i da ne postoji. Države koje su donijele godinu dana kasnije, kao što su Bosna i Hercegovina i Srbija, imaju nešto možda malo manje, ali ja bih rekla da se sad u sve tri države događaju slučajevi, počinju procesi na sudovima i da je jako važno upravo za zakon o suzbijanju diskriminacije, koji je na neki način ipak pisan na temelju pravne stečevine Europske unije, da se vidi kako će neki pravni pojmovi i zapravo neki novi pojmovi funkcionirati u kontekstu našeg društva i na koji će ih način suci interpretirati. To je vrlo važno i to će zapravo tek pokazati što određene zakonske odredbe u ovom našem kontekstu znače. Centar za mirovne studije trenutno pokušava
iskoristiti primjenu i primijeniti zakon u 3 slučajeva. Da li možemo čuti specifičnosti i karakteristike nekih od njih? Točno, mi smo naprosto iskoristili tu novu zakonsku mogućnost koja daje nevladinim organizacijama da dižu isto tako tužbe. To su takozvane udružne tužbe. To je jedan poseban mehanizam kako se može isto također boriti protiv diskriminacije, koji je prvenstveno važan zbog toga kada nemate u stvari konkretnu osobu kojoj je to pravo povrijeđeno ili čak kada diskriminacija se odnosi na velik broj ljudi, ali niko od njih se možda ne osjeća dovoljno snažno da sam podigne antidiskriminacijsku tužbu. I to smo mi učinili u 3 slučaja gdje se radilo o diskriminaciji na temelju seksualne orijentacije, zajedno sa udrugama Zagreb Pride, Queer Zagreb i Lori. Podignuli smo udružnu tužbu protiv ponovno izabranog predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Markovića, zbog njegove izjave u javnosti da homoseksualci nikad ne bi mogli igrati u reprezentaciji. Dakle, po nama to je izravna, direktna diskriminacija, to je namjera, on iskazuje namjeru da bi diskriminirao nekog potencijalnog gej nogometaša. I zapravo možemo reći da su i posljedice već nastupile, jer oni evidentno neće uključiti nogometaša gej orijentacije. I sad imate, najbolje bi bilo kada bi se sada javio nekakav naš gej nogometaš i da sam kaže ja sam direktno tu diskriminiran, znamo kako u zemlji živimo, teško da će gej nogometaš reći da je gej i upravo u tom trenutku su udruge nastupile na scenu i podigle tu udružnu tužbu. Par dana nakon njega, upravo što još ja mislim da je otežavajuća okolnost za gospodina Mamića i Markovića, gospodin Mamić je ponovio da ni u njegovoj reprezentaciji neće igrati pederi. Naravno da smo po automatizmu morali isti čas dignuti još jednu udružnu tužbu. Ne možete diskriminirati. Ne možemo diskriminirati. Tako da su sad te 2 tužbe na sudu u Zagrebu, vidjet ćemo kako će sud tu odlučiti. I treća je, koja je možda malo delikatnija, to je slučaj svećenika iz Kastva kraj Rijeke, koji je nakon nasilja na Beogradskom Prideu pozdravio to nasilje i zažalio zašto se tako nasilje ne bi desilo i na Zagrebačkom gay Prideu. Ponovno smo išli metodom udružne tužbe, ponovno je seksualna orijentacija osnova, s time da tu sad zakon poznaje jedan izuzetak, mislim da koji neće nam stvarati probleme, jer zakon naš kaže da se ne smije tvrditi da je išta diskriminacija što je u skladu sa vjerskim dogmama, vjerskim učenjem. Ono što je tu važno u ovom slučaju da se čak i Katolička crkva službeno ogradila od tog svećenika, time mislim da imamo jaki dokazni materijal da poziv na linč homoseksualnih osoba nije nikako u skladu nauka Katoličke crkve. Osim toga, to je poziv na nasilje. To nije poziv na to da se ne zapošljavaju gej svećenici. Upravo tako, ali kada bi postojala neka vjerska zajednica u Hrvatskoj koja možda ima u svoj vjeroispovijesti baš poziv na nasilje, mogli bi se na to izvaditi van. Ovdje je baš i važno da se crkva ogradila od toga. I taj slučaj je naprosto sada na sudu u Rijeci, oni su tek prije nekih mjesec dana predani, čisto je išlo nekim formalnim procedurama, bilo je novo za nas i za sud prikupiti svu potrebnu dokumentaciju i vidjet ćemo kako će završiti slučaj. Međutim, unutar kuće postoje još 2 slučaja. Pokretanje tužbe, jedan je temeljem etničke pripadnosti, a drugi je ovaj poznati slučaj koje babe pokušavaju pokrenuti, a to je zbog diskriminacije svih ostalih građanki ženskog spola u odnosu na zastupnice u Saboru i sutkinje Ustavnog suda, koje će imati vrlo privilegiran status u odnosu na dob za penzioniranje, za odlazak u mirovinu. Dakle, mislim, više bi možda rekla o tom slučaju koji su pokrenule babe iz razloga što se tu baš radi o korištenju mehanizma zakona o suzbijanju diskriminacije. Naime, s obzirom da takva norma koja omogućuje samo tim 2 određenim grupama građanki koje su zaposlene na tim određenim pozicijama u određenom periodu svog života, omogućuje im dakle da 10 godina ranije idu u mirovinu. S tim da predmet zapravo tužbe neće biti samo to, nego i činjenica da osim što mogu u mirovinu ranije, one ne moraju u mirovinu sa 65. Odnosno mogu ostati raditi zapravo i iznad 65. godine, dok su mnoge žene zapravo koje bi možda htjele raditi duže od 65. godine, jer ima i takvi,
onemogućene zapravo u tome i moraju ići u penziju kad napune 65 godina. Tako da i tu postoji zapravo različit tretman. Ono što je problematično i zapravo tu ćemo malo izazvati i to je negdje cilj da se vidi kako će se tumačiti iznimke od primjene Zakona o suzbijanju diskriminacije, jer jedna od iznimaka koja je navedena u zakonu jesu i uvjeti za odlazak u mirovinu i zapravo izračuni mirovina isto tako, tu spadaju i tako dalje, znači različite kategorije i to, dakle nekakvih možda i zapravo, da, pravila po kojima se mirovina izračunava. Tako da ćemo vidjeti na koji način će se to tumačiti, da li će sud primijeniti i reći da je to iznimka ili će reći da proširiti malo tumačenje, imati jedan širi pogled i reći da bez obzira što se mogu odrediti određene kategorije drugačije za odlazak u mirovinu, da li će otići u onaj sukus stvari i pogledati šta je osnova, da li je osnova za to legitimna, da li je ona opravdana u jednom demokratskom društvu i da li zaista te dvije skupine trebaju, ne znam, zbog težine posla ili zbog okruženja unutar kojeg rade zaista imati takav privilegirani položaj ili ima možda i drugih grupa koje bi onda po istom principu trebale imati takav položaj. Dakle, trebalo bi ići preispitivati na osnovu čega su baš te dvije grupacije dobile taj privilegij i da li je to zaista neophodno u demokratskoj društvu, da li je proporcionalno onom cilju koji se želi postići i da li je to nešto što je zapravo opravdano, jel, s obzirom na svoj cilj. Da li možda možemo reći, s obzirom na to da su barem ova 3 slučaja koja ste vi pokrenuli i postoji taj još jedan slučaj diskriminacije temeljem etničke pripadnosti, da li možemo reći da se u Hrvatskoj situacija normalizira? Naime, možda više nisu slučajevi diskriminacije temeljem etničke pripadnosti najvidljiviji. Pa nažalost nisu vidljivi, sigurno ali ima. Postoje. Da, postoje toliko, ja sam zaista isto negdje živjela u uvjerenju da smo neke stvari prevladali iz razloga što zapravo taj jedan politički konsenzus koji postoji sad u Saboru oko prihvaćenosti nacionalnih manjina, konsenzus, zakonodavni okvir koji je prilično dobro razrađen. Konsenzus oko povratka i zaista zapravo jedan, moramo priznati, ipak trud u zadnjih 6-7 godina i oko ulaganja u povratak koji je definitivno postojao od strane vlade, dakle jako puno i kuća je obnovljeno i tako dalje. Međutim, s druge strane vidite da još uvijek, bez obzira na tu političku jednu površinu i ono što kroz medije vidimo prema van, da obični građani i građanke još uvijek zbog svoje nacionalnosti trpe nevjerojatne zapravo egzistencijalne probleme i nevjerojatnu diskriminaciju. Mi sad upravo radimo na slučaju gospođe Milice Miladinović koja od 2000. godine ne može ući u posjed svoje kuće, koja je izgubila stanarsko pravo, kao i mnogi pripadnici srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj od 95. nadalje, koje ništa od toga nije nadoknađeno. Ona je od 2000. godine, dakle, kao osoba koja je prije imala i stan i kuću, sada je podstanarka, bez posla jer je 91. bila nasilno uz nasilje istjerana sa posla, zatim nasilno deložirana iz stana. Naravno da kao žena u godinama koja za godinu dana treba u starosnu penziju ne može i nema nikakve zapravo šanse dobiti zaposlenje i ona zapravo je prisiljena živjeti na rubu siromaštva i ja i sama ne znam kako ni otkuda osigurati si nekakav podstanarski stan. Taj slučaj još uvijek nije riješen, mada se nalazi među važnih 16 slučajeva koje bi vlada trebala riješiti nagodbom sa tim osobama. Jedan je od najeklatantnijih primjera diskriminacije, što je potvrdio i Ured pučkog pravobranitelja koji godinama radi na tom slučaju, godinama upozoravao državna tijela i godinama se još uvijek ništa nije dogodilo. A s obzirom na sporost naših sudova da rješavaju jedan takav slučaj koji bi trebao biti i prioritetan, ona još uvijek ne može otići recimo na
sud... Na Europski sud za ljudska prava iz razloga što su postupci koji su vođeni u njenom slučaju još uvijek traju, jedan je još uvijek na reviziji, drugi je još uvijek na razini zapravo prvostupanjskoj. Neki administrativni postupci jesu završili, međutim slučaj je vrlo kompleksan, sastoji se od nekoliko tih postupaka. Mi u ovom slučaju još nismo išli koristiti mehanizam kroz Zakon o suzbijanju diskriminacije iz razloga što se nadamo i trudimo se i radimo na tome da zapravo gospođa postigne nagodbu sa Vladom Republikom Hrvatske i da kroz to riješi te svoje probleme i da joj se ponudi pravična kompenzacija. U slučaju da se to ne dogodi, da, naravno, onda ćemo koristiti i Zakon o suzbijanju diskriminacije, ali ćemo isto tako i koristiti nakon što dobijemo zadnju, iscrpimo cijeli pravni put, sve instance u Republici Hrvatskoj i naravno mehanizam Europske konvencije, odnosno Europskog suda za ljudska prava. I dapače, zaista mislimo da ako će biti potrebno da ćemo ovo ne na hrvatskom nivou nego na europskom nivou napraviti slučajem, pokazateljem pravog stanja, odnosno stanja određene grupacije ljudi u Republici Hrvatskoj koji zaista svoje egzistencijalna prava ne mogu ostvariti ovdje. Htjela bih još postaviti jedno hipotetičko pitanje kojeg se niko od nas baš nije temeljito prihvatio. Da li nam je ovaj zakon otvorio neku mogućnost da na neki način djelujemo prema medijima? Jer mi zapravo moramo vidjeti, moramo uočiti da u ovoj situaciji u kojoj mediji na neki način se bore za opstanak, na drugi način, mislim, podilaze ponekad i najgorim instinktima najšire publike, pa ih time zapravo i potiču, na primjer uslikavajući Mamića i Markovića na senzacionalistički način i promoviraju taj govor, iako se od njega, recimo, deklarativno ograđuju. Da li nam Zakon za suzbijanje diskriminacije, koji itekako spominje ulogu medija, na neki način, da li nam on postaje neka vrsta alata ili bismo tu i dalje trebali se više baviti javnim dijalogom, kritikom i tako dalje i suzdržavati se od tužbi? Na pitanje medija, to je uvijek osjetljivo pitanje jer je uvijek pitanje naravno i slobode izražavanja, ali i zapravo prenošenja onoga što je neko drugi rekao ili učinio. I zapravo, ja zaista tu mislim, tu jako rijetko ja vidim neke slučajeve koje bi trebalo sankcionirati. Ne vidim to. Ono što vidim je nedostatak zapravo kulture izvještavanja i kulture nekakvog dijaloga u medijima. I to je zapravo pitanje kvalitete, ja bih rekla izvještavanje kvalitete novinarstva općenito u Hrvatskoj. Ne kažem to za sve, kod nekih zaista... Postoji namjera i tendencija. Možda ne onakva kao ranih 90-ih, ali... Da, ali hoću reći, ne želim reći da je svugdje zapravo kultura izvještavanja i način na koji se prezentiraju određene teme iste u svim medijima, to se zaista razlikuje i vi zaista možete vidjeti kako će jedan dobar kvalitetan novinar obraditi neku temu, a kako će neko ko možda to nije, a možda će... Ko je poslan na zadatak da donese površnu senzaciju. Da. Ali očigledno da je senzacionalizam postao velik dio našeg javnog prostora. I sad je tu zapravo pitanje, generalno kojim se isto tako i Kuća za ljudska prava bavi, je što medije, posebno javni mediji, uloga javnih medija, na koji način mora djelovati i edukativno na građane, ali isto tako i primjerom novinarstva prema svim onim drugima koji možda ne postižu određenu razinu kvalitete u društvu. Da, mediji nisu samo izvještači o slučajevima diskriminacije, mediji su akteri, mislim, kao što bi trebali biti i akteri stvaranja kulture ljudskih prava. Šta se vama čini iz vaše perspektive? Dakle, Zakon o suzbijanju diskriminacije, ono što možda nije na prvu bilo primijećeno, sada preko ovih udružnih tužbi sigurno je, da on na neki način i sankcionira i govor mržnje, što je uvijek vrlo delikatno pitanje s kojim ja naravno osobno nemam problema. I baš je i sam pučki pravobranitelj rekao, znači, da je njemu državno odvjetništvo nekada odbacivalo takve pritužbe, jer se nije radilo konkretnoj osobi koja je povrijeđeno neko njeno pravo. Ali meni se čini da Zakon o suzbijanju diskriminacije, uvjeren sam da ovako kako je formuliran, uistinu sankcionira govor mržnje i uistinu činjenica poticanja na diskriminaciju, ali ne samo to, nego nečije ponašanje koje bi moglo dovesti do diskriminacije, što je
po meni slučaj Markovića Mamića, je isto tako prepoznat kao diskriminacija. I zbog toga ja mislim da je to čisti slučaj, vidjet ćemo što će reći sud, ali on se sada na neki način reflektira na medije. Kao što smo pričali, ja ne vidim medijsku kuću da će biti dovedena pred sud. Mislim da je jako teško medijskoj kući će biti dokazana diskriminacija, možda pojedinim novinarima, možda pojedinim autorima, ali u ovom prvom krugu najviše će se dešavati udružne tužbe baš oko prenošenja diskriminatornih poruka. Medijska kuća može dobiti diskriminacijsku tužbu ako loše postupa prema svojim radnicima, ako njih diskriminira po nekim od osnova, ali dokazati baš ili ako sustavno promovira govor mržnje. Mislim da će to biti jako teško za dokazat, jer će vjerojatno biti dovoljan samo jedan tekst koji govori suprotno i na taj način će se balansirati cijela priča i govori da su to demokratske medije, svako imamo pravo na različite mišljenja. Bla, bla, bla.